Poštovani prijatelji, lijepi pozdrav iz grada Slunja, iz centralnog glavnog parka u Slunju. Grad Slunj, njegova okolica, uži i širi dio, se bavi u jednim velikim, velikim dijelom turizmom. Na sve strane se nalaze apartmani i kućice, kuće za odmor, koje se iznajmljuju. Rastoke u gradu Slunju su prekrasne i lijepe. Međutim, grad Slunj, kao i svi drugi gradovi u Karlovačkoj županiji, su zahvaćeni migrantskom krizom od 2015. godine. Ta je migrantska kriza prilično eskalirala i razmišlja se o otvaranju jednog hotspot kampa za migrante u Karlovačkoj županiji. Da li će se jedan hotspot kamp graditi ili ne, da li će on biti u vojarni ili negdje drugdje, to će se vidjeti. Međutim, ova migrantska kriza je prilično kompleksna i ona se ne može odlučiti o najboljem potezu na području Karlovačke županije, na području Republike Hrvatske. Već ona treba obuhvatiti jedno kompleksno rješenje zemalja iz koje migranti dolaze, Europske unije, Republike Hrvatske i na kraju Karlovačke županije, a također i zemalja koje su susjedne sa Republikom Hrvatskom, tu misleći na Srbiju i na Bosnu i Hercegovinu. Migranti prolaze iz Bihaća ili Cazina ili Velike Kladuše preko Slunja, preko Rakovice, idu dalje prema Karlovcu, pa prema Sloveniji i Slovenije za Austriju i krajnja destinacija za većinu njih Njemačka. Mi imamo iskustvo sa migrantskom krizom koja je riješena uz pomoć Turske. Turska je najveći hotspot za migrante na svijetu. U Turskoj, u kampovima za izbjegle, se nalazi nekoliko miliona ljudi. Za brigu o izbjeglima i za razvoj Turske, Turska dobiva od Europske unije svake godine 5 do 6 milijardi eura novca. Sličan problem se može riješiti i kod nas. Ako uzmemo za primjer da se u gradu Bihaću nalazi u prosjeku 10.000 migranata koji su okupirali cijeli grad, koji tamo borave i čekaju prigodnu situaciju da krenu prema Hrvatskoj, dalje Sloveniji, tada bi trebalo razmisliti da li se jedan organizirani hot spot centar treba izgraditi i organizirati u tome gradu. Međutim, naravno da taj grad i stanovnici tog grada moraju biti nagrađeni. Drugim riječima, gradu Bihaću, ako bi na to pristao, treba se dati novac. Također, svakoj porodici koja će djelomično morati imati određeni suživot sa migrantima, također ih treba financijski nagraditi, po meni, sa 200 do 300 eura mjesečno po porodici. Tada će nam svima biti lakše upravljati tom migrantskom krizom, koja neće nestati. Migracije postoje od kada postoji čovjek. Mi danas imamo u svijetu 150 miliona ljudi koji su u stalnoj migraciji. Europska unija ima velike potrebe za radnom snagom. Samo u Njemačkoj pola miliona radnih mjesta fali svake godine. U Hrvatskoj i svim drugim zemljama. Ako neko treba radnika, onda može otići u Bihać, razgovarati sa potencijalnim kandidatima koji se prijavljuju kao radna snaga u EU i odvesti autobusom ili vlakom te ljude u svoje zemlje, dati im radnu dozvole i osigurati im normalni život. Oni koji su proganjani politički, vjerski i iz drugih razloga, a kojih je zaista najmanje, mogu podnijeti
zahtjev za politički azil u Europskoj uniji. Ako se utvrdi da su oni zaista politički azilanti, tada će im azil biti i odobren. To je najvjerojatniji najjednostavniji način rješavanja ove krize. Gradeći hotspotove u Europskoj uniji zatvorenog tipa, mi nećemo riješiti ovaj problem migracija. Niko ne voli biti zatvoren. Zatvoreni hotspot je jedna vrsta zatvorenog prostora, jedna vrsta slobodnijih zatvora. Niko to ne želi. Mladi ljudi koji dolaze u Europu iz čistih ekonomskih razloga ili zbog elementarnih nepogoda koje su pogodile te zemlje poput suša, su nova radna snaga koja traži posao i koja traži kruh. Mi ih možemo primati u naše zemlje izdajući im azil i na taj način opterećivati naš socijalni sistem i lagati sami sebe. Ili im izdati privremene ili trajne radne dozvole i pustiti te ljude da pomognu izgradnji naše zemlje i da pomognu također svojoj rodbini u svojim zemljama. Lijep pozdrav iz Slunja i do skorog viđenja.